posebno istaknuo sve osvajače zlatnih medalja, prije svega one najstarije, znači u dvojicu na pariće za seniore, Lovro Čondrić i Toni Crnjak su suvereno uzeli tu zlatnu medalju. Toni Crnjak je to ponovio također u skifu za seniore. Naše cure, Nika Sebastijan i Lucija Mazić, po prvi put, moram priznati, ali odlično trenirane u dvojicu na pariće za seniorke zlatnu medalju. Roko Mucić je u skifu za juniore također bio prvi. To je također ponovio Roko u ovoj kombinaciji sa gusarašima, jer to je dozvoljeno na regatama Kupa Dalmacije u četvercu bez. Izvrstan Roko Bogdanović u skifu za juniore B također zlatna medalja. Dvojac na pariće juniora B na Štoni Pulić i Maro Mojaš tradicionalno na Dalmaciji su uzeli uvijek zlatnu medalju, to su ponovili u Kaštelima. I jedno lijepo iznenađenje, četverac na pariće juniora B u sastavu Tino Lonza, Robert Chidderton, Ivan Ban i Josip Papak, također zlatna medalja, ukupno 8 zlatnih medalja, jedna srebrna, 4 brončane, fantastičan rezultat.